Zato rekao, nisam se slučajno rodio na mjestu gdje se odiru Germani, Slaveni i Kelti. I rekao je 20. stoljeće Germana bilo, a 21. će biti stoljeće Slavena. I kak se zove, između ostalog je stvorio, recimo, Valdorfsku školu, stvorio je biodinamičku poljoprivredu, stvorio je glumačke metode za liječenje. Znači on je stvorio je ovu arhitekturu organsku i tako. On je bio zapravo jedan vidovnjak u stvari koji je zapravo stvarao tu jednu znanost, antropozofiju o čovjeku. Good guy. Good guy u svakom slučaju. I sad, kako on to rekao ovako? U budućnosti ćemo lijekom ukloniti dušu. Pod izgovorom zdravog gledišta, to je u navodnicima, postojat će cjepivo, pazi, on je umro 25. Pomoću kojeg će se ljudsko tijelo odmah nakon rođenja što prije tretirati, a vidimo da se ide na djecu, tako da ljudsko biće ne može razviti misao o postojanju duše i duha. Jer kod Steinera se smatra da postoji fizičko, eterično i spiritualno tijelo. Znači fizičko umire za smrću i duhovno umire, a ovo duh je vječan. I sad ćemo vidjeti dalje. Materialističkim liječnicima bit će povjeren zadatak uklanjanja duše čovječanstva. Zato mi ovaj mi čeo kako bio tako značajan. Kao što su danas bili cijepljeni protiv ove ili one bolesti, tako će u budućnosti djeca biti cijepljena supstancom koja se može proizvesti toliko precizno da će zahvaljujući tom cijepivu ljudi biti imuni da ne podlegnu ludilu duhovnog života. Čovjek bi tako bio izuzetno pametan, ali ne bi razvijao svijest. A to je pravi cilj nekih materialističkih krugova. To su ovi ljudi, ja gledam neke od tih znanstvenika u Hrvatskoj, dolazi čovjek, priča da onda u cloud, transhumanizam. Ja to gledam, mislim si, pa tak si pametan, da ne razumiješ šta to znači zapravo za tebe. Ali idemo dalje. Takvim cijepivom lako možete učiniti, ovo je važno, da se eteričko tijelo olabavi u fizičkom tijelu. Što znači da se želi pokvariti veza sa svemirom, da materija ostane živa, ali da bude manje svjesna. Jednom, kad je eteričko tijelo odvojeno, odnos između univerzuma i eteričkog tijela postao bi krajnje nestabilan, a čovjek bi postao automat, jer se fizičko tijelo čovjeka na zemlji mora polirati spiritualnom voljom. Dakle, cjepivo postaje svojevrsna vojna sila. Čovjek se više ne može riješiti datog materialističkog osjećaja. On postaje materialistično po ustrojstvu i više se ne može uzdići do duhovnog. Mislim... Nevjerovatno. To je sve je čovjek rekao. Vizionar. Sad ostaje samo pitanje, ovaj zanimljiv moment bio. Biće povjeren zadatak uklanjanja duše čovječanstva. Čekaj malo, ajmo stati malo kod toga. Onako, razmišljati na glas. Ti ćeš ukloniti dušu čovječanstva. Nije rekao zašto. Pa, možda će neka druga duša ući. Šta ne? Tako sam došao na ideju o tehnološkom embriju. Kući sam vidio, svijet se ovako ne može razvijati, a vidim da zapravo čovjek ovdje govori o brainnetu, internetu tijela. Kući tako na neki način, imam osjećaj da zapravo transhumanizam vodi čovjeka duboko u gnosticizam i u mistiku. U stvari, jer se on bavi istim pitanjem koji su se bavili sve religije i mistične škole u povijesti. Tko sam ja? Ako nisam svoja ruka, svoja noga, ovo što osjećam, ko sam ja koji doživljava? Neodgovoreno pitanje. Još teže, što sam ja? Još teže, gdje sam ja? A kamo idem? Ne, to je lako. Nigdje. Da te odgovor lagan, zato jer te nema. Ne možeš nigdje ići kad i nema gore i dolje.